Dame i gospodo, Hrvatski stolnoteniski savez slavi 70 godina postojanja. U ovom filmu sretan rođendan zaželjet će vam najbolja hrvatska stolnotenisačica, Tamara Boroš. Kao prvo, sretan rođendan Hrvatskom stolnoteniskom savezu. 70 godina je iza nas. Sve je počelo davne 1939. Lijepe želje uputit će i najbolji hrvatski stolnotenisač, Zoran Primorac. Sretan rođendan. U Hrvatskoj se stolni tenis igra od početka 20. stoljeća. Prvo kao društvena igra, a danas kao ozbiljan sport. A kroz povijest hrvatskog stolnog tenisa provešće vas zajedno s njima Jura Ozmec. Priču o 70 godina Hrvatskog stolnoteniskog saveza teško je, a i nema smisla početi s Homerom i s njegovom Odisejom, u kojoj 8 stoljeća prije nove ere opisuje igru sličnu stolnome tenisu. No, povijesno za hrvatski stolni tenis je bilješka, a koga drugog nego Franje Bučara, o igranju ping-ponga u Donjem Miholjcu još 1902. godine. Predstavnici 13 tada postojećih i vrlo aktivnih hrvatskih klubova 22. listopada 1939. osnovali su u Zagrebu Hrvatski Table Tenis Savez, a već 2 mjeseca kasnije su ime promijenili u Hrvatski Stolni Tenis Savez. Do danas je savez promijenio 15 predsjednika, ali nije promijenio težnju k vrhunskom rezultatu, k odličnoj organizaciji, postojanim uvjetima širom domovine. Veliki su igrači pod okriljem Saveza stolni tenis igrali i igraju. Veliki su ga treneri širom svijeta trenirali i treniraju. Mnogi su uspješni poslovni ljudi, liječnici, profesori ili stručnjaci iz ovog sporta ponikli, ali nikad iz njega nisu izašli. U Zagrebu je savez u prošlom desetljeću organizirao europsko i svjetsko prvenstvo. To je doživljaj i meni je bio gušt igrati pred domaćom publikom u svojoj zemlji. Hrvatski stolnoteniski savez je raspadom bivše države vrlo brzo profunkcionirao samostalno. Već 1992. primljen je i u Europsku i u Svjetsku stolnotenisku federaciju. Uopće ne treba dvojiti da su put prema tom priznanju utrli ne samo čelni ljudi saveza, već i mnogi hrvatski stolnoteniski treneri i funkcioneri u različitim ulogama širom svijeta. I po tome je HSTS snažan. Uostalom, bez takvog lobija, bez takve energije, pa kad bi tako velika prvenstva u ovo današnje doba došla u Zagreb? Treba se svakako podsjetiti da je u Zagrebu još 1960. bilo organizirano Europsko prvenstvo, a ne zaboravite da je to bilo tek drugo po redu. I to kazuje koliko se poštovanja poklanjalo stolnome tenisu na ovim prostorima dugi niz godina. Jasno, kako u Zagrebu nije bilo velike dvorane, igralo se na Velesajmu. I još nešto, bilo je to prvo europsko prvenstvo u bilo kojem sportu u glavnome gradu Hrvatske. Dakako, stolnoteniska imena Dolinar, Šurbeka, Batinić, Stipančića, Primorca i Boroš bili su šlag na torti saveza koji uspješni niz rezultata, započet s Dolinarom 39. nastavlja i u samostalnoj Hrvatskoj državi posljednjih 15 godina. Vrh uspjeha svakako su 2 velika prvenstva. Na prvenstvu Staroga kontinenta 2002. Tamara Boroš blista i osvaja broncu pojedinačno, zlato u igri para, a Zoran Primorac napokon ruši lošu tradiciju rezultata u Zagrebu i osvaja brončanu medalju pojedinačno. Gotovo bismo mogli reći jučer je održano i svjetsko prvenstvo u Zagrebačkom domu sportova, doista nedavne 2007. I time je jedna cjelina bila zatvorena. Sve što je momčad na čelu s Ivom Goranom Munivranom od 1990. zamislila, to je i ostvarila. U cilju poboljšanja kvalitete i uvjeta stolnoga tenisa u Hrvatskoj, jer trebalo je to sve i organizirati. –1993. je godina kada je Zagreb ugostio prvo međunarodno prvenstvo Hrvatske, popularni Krop. Godinama nakon toga u Zagreb su dolazili najbolji igrači i igračice sa svjetske rang liste. Baš je Tamara Boroš igračica koja je Zagreb upisala visoko na ITTF-ovu ljestvicu. Naime, otvoreno prvenstvo Hrvatske je spomenute 1993. u Dom sportova dovelo najjaču kinesku momčad, što je tada bila rijetkost u svijetu stolnoga tenisa.
A momčadski finale Kina-Hrvatska svakako je potvrda ogromnog truda i želje da se hrvatski igrači dokažu na međunarodnoj sceni sa svojom zastavom. Otvoreno prvenstvo Hrvatske svoju je drugu izvedbu imalo tek 3 godine potom, da bi treći u nizu, ali 98. već postao dijelom ITTF Pro Tura. Na drugom izdanju 99. Boroš osvaja prvo mjesto na Pro Turu, u Splitu je organiziran Top 12, a iste uspješne godine Zoran Primorac uzima još jednu medalju na europskoj smotri. No, Primorac je danas pojam stolnoga tenisa kao nekak Šurbek. A obojica su igrali u reprezentaciji Hrvatske na prvome službenom nastupu na europskom prvenstvu 1992. u Stuttgartu. Nakon 1991. kad je Zoran nastupao po Europi bez nacionalnih obilježja, jer je hrvatski pingić još bio nepriznat, a on nije htio igrati s obilježjima bivše države, stvari su se promijenile. Pa poseban doživljaj. U svakom slučaju Hrvatska je bila mlada država i svi smo imali neki poseban naboj na tom turniru i hvala Bogu meni je pošlo za rukom da osvojim 2 medalje, 2 brončane, jednu u pojedinačnom, jednu u miksu sa Mađaricom Čilom Batorfi i stvarno jedinstven osjećaj. Sigurno ostaje mi mala tuga što se nije himna Hrvatska svirala, imao sam dobru šansu, imao sam dobio meč protiv Roskova u polufinalu. Ona je igrala sa svojim klubskim kolegom Sevom u finalu, to je bila stvarno jedna velika šansa da se okitim zlatom, ali u svakom slučaju da mi neko rekao da ću svoje 2 medalje na prvom turniru za Hrvatsku odmah potpisati. Kako je veliki igrač je imao i ima hrvatski pingić i tako već 70 godina. Žarko Dolinar, veliki čovjek, humanitarac, stručnjak, ali i sportaš, ping-pongaš, osvojio je prvu hrvatsku svjetsku medalju još one povijesne 39. kad je i osnovan savez, broncu na svjetskom prvenstvu u Kairu. Uz Dolinarovo ime vežu se poslijeratnih godina prve uspješne akcije saveza, prve velike i prave medalje, prvi europski tehnički noviteti u pristupu igri. Drago Šurbek je mašina, jedan od najvećih hrvatskih sportaša svih vremena, legenda stolnoteniskih stolova. Ima 36 velikih medalja, 100 velikih pobjeda, 1000 sati treninga u sebi. Provjereno je najpoznatiji Drago u svijetu, naime za njega zna nekoliko milijuna Kineza. Antun Stipančić, Tova, zasigurno je jedan od najvećih talenata za ping-pong koji se ikada rodio. Njegova je ljevica, ne bez razloga, još dok je igrao proglašena zlatnom. Sa Šurbekom svjetski prvak u paru, pa srebro pojedinačno, pa još mnogo toga. Nažalost, prerano je, još 1991. otišao igrati ping-pong na nebeskim stolovima. Prva među mnogim damama iz hrvatske stolnoteniske prošlosti je Branka Batinić, treća na svijetu u mješovitom paru s neumornim Šurbekom, ali dogurala je i do 5. mjesta europske rang liste. A prva dama danas u stolnom tenisu je Tamara Boroš. I ona je, kao i mnogi već spomenuti, osim rođenog Zagrebčana Šurbeka, morala doći u Zagreb i onda obilježiti jednu epohu. Podsjetimo se, najveći uspjeh bio je Pariz, 2003. svjetsko prvenstvo, bronca pojedinačno. U Parizu mi se ostvarilo jedan od najvećih snova u stolnom tenisu. Nikad neću zaboraviti trenutak kad je zadnja loptica pala na podu četvrtfinale protiv Gao Jun, kad sam shvatila da sam osvojila medalju koja je u stolnom tenisu kao Evropljanki jako teško ostvarivo i nije bilo puno igrača koji su to ostvarili. I taj trenutak sigurno nikad neću zaboraviti. Dan danas kad sam malo u bedu ili malo mi loše ide, volim pogledati tu snimku. Hrvatska je domovina europskog topa 12, turnira najboljih Evropljana. Prvi je odigran 1971. u mom Zadru. Ne samo da je organiziran, nego je i lukavo i domišljato osmišljen u Zadru, u glavi Tome Amižića, velemajstora motivacije, zaljubljenika u stolni tenis, velikog trenera, istinskog čovjeka. Njegova ljubav prema celuloidnoj loptici je bila toliko velika da su ju genetski naslijedili sinovi, a usvojili i velemajstori i majstori, ali i oni obični igrači koji su posljednjih nekoliko desetljeća samo zakoračili u zadarsku stolnotenisku dvoranicu. Bilo je puno klubova u Hrvatskoj. Puno ih je padalo, puno ih je raslo. 2 kluba su dominirali. Vjesnik, kasnije Večernji list u muškoj i Mladost u ženskoj konkurenciji. Da, tko ne pamti svjetski rekord u nepobjeđenosti zagrebačkog Vjesnika sa Šurbekom, Stipančićem i Ćordašem za stolom,
a Hermanom Vukušićem na klupi. 122 pobjede bez poraza, 3 pokala kupa prvaka u vitrinama kluba. Mladostašice su pak od 76. do 79. 3 put osvajale kup Nancy Evans. No, svi klubski uspjesi uvijek su se reflektirali i na reprezentativnoj razini. Za mene najemocionalnije je bio sigurno ova zadnja brončana medalja koju smo osvojili sad u Stuttgartu, zbog svega što se desilo Sandri, što prvi put nije bila s nama, ali koliko nije bila s nama fizički, mislim da duhom i bila je uz nas i živjela je za nas i za naš rezultat i mi smo to osjećali. Bilo je tu za mene teških trenutaka isto kad smo izgubili finale 2003. Kurmajeru protiv Italije, kad sam ja izgubila 2 meča. Mislim da je tu bila velika šansa za to zlato. Ali svaka medalja je velika stvar i svaka medalja je veliki uspjeh i ja se nadam da ćemo tako i nastaviti. I moja generacija i daj Bože i cure nakon nas. Pokazali smo u Beogradu i pokazali smo sada u Stuttgartu gdje nam je par poena se dijelo od medalje, gdje smo igrali stvarno sa čistom, kako se kaže, hrvatskom ekipom. Puno puta je bilo prigovora da je igrao Kinez za nas, a sad smo igrali stvarno Roko Tošić, Gačina i ja i bili smo tako blizu medalje. I ja se ne slažem da će stolni tenis muški prestati kad ja prestanem igrati, jer ima dosta mladih igrača. Evo, mladi Gačina se probija i već je sada ozbiljan europski igrač. Roko Tošić igra se bolje i bolje. Imamo mlade igrače poput Kolareka, Kovača, Kojića, Fučica. Znači dolaze mladi igrači i ja se ne bojim za budućnost hrvatskog stolnog tenisa. I to je to. Mogli bismo mi o hrvatskom stolnom tenisu doista pričati do jutra. Bilo bi materijala, bilo bi priča, zanimljivih likova, napetih situacija, duhovitih raspleta. Savez nisu samo igračice i igrači, nisu samo predsjednici i tajnici, već se u ovih 70 godina skupila gotovo vojska zaljubljenika u tu malu, bijelu lopticu. Pa nije bez razloga gospodin Zdenko Uzorinac tolike knjige o hrvatskom pingiću napisao, nije uzalud novinarski bard Reno Vinek tolike novinske boje potrošio prateći događaje i bilježeći rezultate svih tih godina. Mnogi su svoj trud i zalaganje ili barem glasnice i navijanje ugradili i u olimpijsko srebro, u 4 svjetska zlata, 14 srebra i 28 bronci, u europskih 16 zlatnih, 20 srebrnih i 42 brončane medalje, a da ne nabrajam odličja s Mediterana, 2 zlata primorca sa svjetskog kupa, te mnoge juniorske i mlađe kategorije koji su stalno negdje na ili blizu postolja. Najbolje bi zato bilo uz ovih nekoliko slika iz povijesti zapljeskati za prvih 70 uspješnih i za idućih 70. Najmanje 70.